Evo, Iza Tajrović tu na okupljanju, kakav je ponovo osjećaj biti među igračima i reprezentativcima? Super je ovaj osjećaj. To je uvijek bilo tako da smo se okupljali. Uvijek sam sretan kad mogu, kad se možemo vidjeti ovdje svi reprezentativci. Drago mi je, kao i ovaj prošli put kad sam bio ovdje, da uvijek je isto. To je lijepo. Šta očekuješ od utakmice s Egiptom? Koliko poznaješ protivnika? Da li znaš neke njihove igrače od ranije ili... Pa dobro, ekipu kao... Ne znam cijelu ekipu, ne znam sad tačno kakvi su, ali znam jednog igrača što isto sa mnom igra u Švicarsku, zove se Sala, on igra u Bazelu, tako da... Sad je u Chelsea. Jeste, sad je u Chelsea. I jedino njega znam te ekipe, ali ovako što sam čuo, igraju dobar futbol i mislim da će biti... Dobra utakmica u srijedu. I evo za kraj, iako si relativno kratko u Istanbulu, kako si zadovoljan u Galatasaraju? Super, baš mi je drago da sam uspio ovakav korak. To je vrlo, vrlo važno bilo za mene i dobro su prihvatili ovi navijači. Sa igrači naravno isto, svi ljudi iz kluba, tako da je sve pozitivno. Kakva je suradnja sa Roberto Mancinijem? Dobro. On je isto bio taj razlog što sam ja došao u Galatu, zato što me on htio. Ja sam mu bio njegov igrač, tako rečeno, što je htio da napravi transfer i tako da sam zahvalan za to što me on doveo vamo, da sam sad. I za te hvala ti puno.